Kajzericu u gradsku četvrti Novi Zagreb Zapad. Naime, htjeli smo danas napraviti ovu konferenciju za medije zato što smo htjeli zapravo informirati o čini nam se uspješnom pilotu projekta oslikavanja ovog pothodnika koji želimo zapravo replicirati i na druge pothodnike i najaviti nove pothodnike koji će ići u oslikavanje murala. Ali prije svega reći isto tako da evo, u ovih zadnje tri godine smo završili modernizaciju, znači potpuno obnovu, prije nego smo stigli oslikavanje obnovu pothodnika. Njih šest je završeno u ove zadnje tri godine. Kad kažemo obnovu, onda mislimo na rasvjetu, mislimo na ove zidarske dijelove, na instalacije, mislimo na liftove, za osobe s invaliditetom i za druge korisnike koji ne mogu koristiti stepenice. Tako da smo, evo, mogu reći da nakon što smo završili ovih šest i povukli novac iz Europske unije za sufinanciranje tih objekata, mogu najaviti da ćemo još devet pothodnika u gradu Zagrebu krenuti u obnovu u sljedećem razdoblju. A isto tako, evo možda da kažemo i kad govorimo o koji su pothodnici vezani za modernizaciju, osim što su građana dizala, smo isto tako napravili taktilne trake koje možete vidjeti ovdje za slijepe i slabovidne osobe. Isto tako su na ugrađene kanalice za gurenje bicikala, a kad govorimo o pothodnicima, radi se o Savskom gaju, Trnskom, gdje se nalazimo, unutarnje Zapruđe, Zagrebački velesajam Siget, Sopot, avenija Dubrovnik i ulica Srednje Njemačke. Hoće mi glupo komentirati, rekao sam da neće ništa komentirati o tome kakav je odaziv do 1.10. Ali ono što je logično pitanje koje mogu reći, kako oni znaju koliko građana će preći njima, budući da nemaju nikakav pristup podacima, mene bi to jako zanimalo. Znači, podsjetit ću još jednom oko procesa. Proces je takav da oni koji ne naprave ništa će završiti u međugorje plinu. Oni koji su poduzeli nešto, znači poslali ugovore i zahtjeve GPZO-u, će ostati na GPZO-u koliko su to napravili do, to jest danas je evo zadnji rok da se pošalju ugovori i zahtjevi i mi ćemo se truditi da doista ogroman broj koji dolazi u zadnje vrijeme, u ovom zadnjem času, obradimo sve do 1.10. i da budu u sustavu. I tek kad budu u sustavu, Međimurje Plin će vidjeti koji su korisnici ostali na javnom uslugu. Do tada oni ne mogu vidjeti ništa, tako da me zanima, evo molim vas pitajte direktora na temelju čega on temelji tu informaciju. Pilot i mislim da je učinu što i naravno, Stulić.